Od 29. kolovoza do 9. rujna održat će se paralimpijske igre u Londonu. Na svojim četvrtim paralimpijskim igrama nastupit će i naš Mihovi Španja. Mogu slobodno reći da idem možda do sada fizički i mentalno najspremniji na igre i da ću pokušati u sve četiri discipline u kojima budem nastupao, a riječ je o disciplinama 100 metara leđno, 100 metara prsno, 200 metara mješovito i 400 metara slobodno, u svim njima pokušati ući u paralimpijska finala. U London stiže 4200 sportaša iz 160 zemalja. Španja ide u London nakon iznimno teških priprema u Španjolskoj. Doista je napravljeno sve što se moglo da na paralimpijskim igrama dođemo do nekakvih rezultata. Da će to biti ulazak u finale, daj Bože medalja, to nikad se ne zna. Međutim, eto, što se tiče cjelogodišnjeg, odnosno ove godine, izbjegli smo, kao što je Miho rekao, ozljede, što je dosta teško s obzirom na količinu rada, s obzirom na svakodnevni trening, tri puta dnevno. Ovo su njegove četvrte igre nakon kojih se oprašta od plivanja, a nikad spremni Španja će sve zabilježiti kamerom i fotoaparatom i objaviti kao poseban dokumentarac. U njemu priželjkuje i londonsku medalju. Sigurno da je jedan cilj i želja, jedna medalja bilo kojeg sjaja, tako da upotpunimo one brončane medalje iz Atene i da stvorimo jedan poker medalja ostvarenih na paralimpijskim igrama.